Gotovo je 20 epizoda Kulturista trebalo proći da u čitavom ovom šarenilu pronađemo spomenik turistu. Godine 2006. u sklopu obilježavanja 100 godina turizma u gradu postavljen je kip čija je priča idealna za početak naše turneje Makarskom. Ovo je Šime, ultimativni dalmatinski galeb koji je upecao svoju ljubav. A danas na galebarenje i zavođenje podsjeća posjetitelje Makarske rive. Gotovo nijedno, odnosno sigurno nijedno drugo mjesto u Hrvatskoj nema spomenik turistu kao Makarska. O čemu se tu radi i kako je došlo do te ideje? Prije svega, niko nema na svijetu ovakav spomenik. Jedinstven je u svijetu, kako smo čuli. Kad je Makarska slavila 100 godina organiziranog turizma, tada se odlučilo napraviti nešto da se taj datum pamti i onda su Makarani dali natječaj na koji su javili neki ljudi. Eto, i ovaj spomenik je jedan od dva koja je prošao. Dakle, autor ovog spomenika je Nikola Šanjek iz Varaždina, akademski kipar, koji je predložio da ovaj spomenik bude upravo taj spomenik turistima. Makarani su ga prihvatili sa oduševljenjem. On danas predstavlja jedan lijepi spomenik kraj kojega se slikaju svi turisti rado. Njima u čast, naravno, mnogi su ga prepoznali kao spomenik Galebu, kao spomenik Šimi Laferu pokojnom koji je bio veliki lovac na žene, tako da je on ostao danas, dakle zovu ga mnogi Šime, iako mu je službeni naziv u korak sa vremenom. Ovakav spomenik za sobom naravno povlači i neka praznovjerja. Ako se dodirne dojka, žene vjeruju da će biti sretne u ljubavi i ako se slikaju, legenda kaže da će biti zauvijek u ljubavi, da će biti zauvijek skupa. Ko ugrabi jabučicu, taj će ljubiti djevojčicu svak svoju. A da priča o makarskom zavodniku nije samo mit, svjedoči i veliki broj pridošlica u ovaj dalmatinski gradić. Lucija je rodom iz Bratislave, a u Makarsku se preselila zbog ljubavi prema sad već umirovljenom galebu Vladimiru. Kakvi su zavodnici galebi kad uđu u brak? Jesi promijene ili su i dalje zavodnici? Kad dolazio u brak, promijenio se, puno se promijenio. Kad ostaje tata, da, imamo dvoje djeca, a puno je više boli. Puno više boli i, kako bih rekla, že se bori se za rodinu, za obitelj. Da, puno više radim za obitelj. Da. I Lucija je čula za legende o galebovima, a iz prve ruke je doznala zašto su toliko popularni. Zašto? Da su originalni, naravno. Originalni su. Ali imao je Vladimir i neke vlastite adute. Na prvi pogled oči. Oči, da. Ima lipe oči. I njegov temperament. Lucija i Vladimir živi su dokaz stare priče o makarskim galebovima, priče koja graniči s legendom, pa zato i ima vlastiti spomenik, ujedno i stalni podsjetnik na makarski šarm koji je postao i turistički brend.